Od 1. do 15. kolovoza pratite poseban program Radio Marije ususret svetkovini uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Svakodnevno slušamo. Razmatranja na gori Karmel sestara Karmeličanki. Čitamo priče o najljepšoj među ženama. Predstavljamo Marijanska svetišta. Sa zanimljivim gostima razgovaramo o ulozi naše Gospe u povijesti spasenja. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji, dobrodošli u ovu prigodnu emisiju u kojoj nam je tema porciunkulski oprost, a s nama je danas gost fra Daniel Patafta. Fra Daniel, dobro nam došli i hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija, hvala lijepo na pozivu i drago mi je što sam ponovo ovdje s vama. Ako smijem pitati, kada ste zadnji puta bili odmah za početak? Pa mislim da ima jedno 2 ili 3 mjeseca. A 2 ili 3 mjeseca, tako dakle? Tako negdje, da. Poprilično nedavno. Evo, mi smo se danas sastali ovdje govoriti o temi u ovome mjesecu u kolovozu, kada su teme nekako usmjerene i gledaju prema tome središnjem datumu, prema 15. kolovozu. Dakle, govorimo o temi porciunkulski oprost. Evo, baš kada sam vas nazvao i pitao koju bismo temu mogli obraditi, prigodnu naravno za našu zaštitnicu radija, za Blaženu Djevicu Mariju, vi ste mi sami predložili tu temu. Možemo li odmah za početak nekako uhvatiti se toga zašto vam je ta tema prva pala na pamet? Pa evo, s obzirom na to mjesec kolovoz koji je u znaku uznesenja Blažene Djevice Marije, puno starija stvarnost je štovanje Majke Božje Blažene Djevice Marije od Anđela, koja se naziva kod nas porciunkulski oprost po crkvici Svete Marije od Anđela, dole u Asizu. Ta crkvica se naziva još i kolokvijalno porciunkula, zbog toga što to je jedan, možemo reći, izveden od jedne talijanske, latinske riječi, malo onom talijanskom vulgarnom izrazu, koji označava jedan komadić prostora, jel, porciju. Tako je. To je bila jedna crkvica koja je u velike označila, možemo reći, u temeljnim stvarima obilježila život Franje Asiškog. Znači, to je crkvica koju je on obnovio, znači danas je ona dole prisutna. To je crkvica u kojoj je Svetu Klaru primio u red, to jest tu je neki način osnovan red Klarisa. Tu je proglasio i prvo nepotvrđeno pravilo, dakle mnoge važne stvari vezane su uz njegov red, uz osnivanje Franjevačkog reda, njegov život i ono što je, možemo reći, temelj naše duhovnosti baš za tu malu crkvicu u gradu Asizu. To jest ona se u to vrijeme nalazila potpuno izvan zidina u jednom polju. S druge strane, ono što je važno, dakle i prvi samostan koji braća organiziraju nastaje dole oko te crkvice, naravno to nije samostan u klasičnom smislu, nego to su više nastambe oko te male crkvice i to je bila njegova najdraža crkvica. Ono što je specifično i što se pokazuje kroz tu crkvicu jest, možemo vidjeti tu duboku privrženost Franje Asiškoj Blaženoj Djevici Mariji. I kad se ide malo gledati njegove spise i njegov duhovni odnos, ali vidimo jedan vrlo kvalitetan i uravnotežen odnos prema Blaženoj Djevici Mariji. Dakle, između zdrave afektivnosti, dakle zdrave osjećajnosti, ali i intelektualne misli. Dakle, Franjo crpi iz života crkve, iz Svetog pisma, iz liturgije, vjeru crkve i živi. A ono što je drugo, važno je to da se upravo uz tu crkvicu, uz taj prostor, vezuje i jedna povlastica koju je on 1216. godine dobio od praktički svog velikog prijatelja Pape Honorija III. Papa Honorije III. Je u biti naslijedio velikog Inocenta III., najmožemo reći najjačeg papu srednjeg vijeka, a prije toga je bio i dosta blizak sa Franjom Asiškim. U to vrijeme praksa oprosta u crkvi postoji, ona postoji puno ranije, ali ona izrazito uska i dozvoljena je samo onima koji idu u križarske ratove. Franjo dolazi na papin dvor u Kuriju Rim i traži da mu se da taj oprost, jer on ima na temelju vlastitog iskustva obraćenja i ne osjećaja, nego doživljaja. Znači, nije to samo osjetljena razina, nego
je Franj cijeli obuhvaćen i razumski i emotivno Božjeg oproštenja. I čovjek u tom jednom svoje čovjekoljubivosti i shvaćajući koliko Bog ljubi čovjeka, a koliko čovjek zna biti, možemo reći, upravo odlutati od Boga i od te njegove ljubavi, to na njegova specifičnost, što ljubav nije ljubljena, pa imate sliku gdje Franjo plače koliko čovjek odbacuje Božju ljubav, ovaj želi, kaže, želim da se svi ljudi spase. I dolazi tražiti kod pape na dvor jednu povlasticu koja je bila strogo pridržana samo za one koji idu u križarske ratove. I naravno pojavila se odmah jedna grupa kardinala koji razmišlja na takav način, pa ne može se tek tako to nešto davati, to je velika stvar, važna stvar koja se i strogo pazila, to se jako strogo pazilo, na koji način se dodjeljuju, kome se dodjeljuju. I tako da je nekako na posljedku dogovoreno da to bude taj jedan dan u godini, dakle nad blagdan Blažene Djevice Marije od Anđela, i to je dakle prvi na drugi kolovoza. Jel, drugo kolovoza je blagdan Blažene Djevice Marije od Anđela i prvo mu je bilo dozvoljeno samo za tu crkvicu Porciunculu, a kasnije je prošireno na sve Franjevačke crkve, a sad vidim da se može i druge dodjeljivati. Dakle, to je bila jedna, možemo reći, osjećaj... To su počeci nekakvi oprosta. Apsolutno, da. Dobro, postoji praksa oprosta i prije. To je ovog što se tiče Porciunkulskog. Da. Ali što se tiče ovoga prakse oprosta, ona i prije postoji u crkvi. Već sam spomenuo da je crkva davala onima koji idu u križarske ratove oprost. Dakle, to nije značio oprost od grijeha, nego oprost od vremenitih kazni. Jer znamo da grijeh sa sobom, iako je oprošten u ispovjedi, povlači neke posljedice vremenitih, jel? Da grijeh ostavlja i trag u životima mnogih ljudi, pa i struktura, institucija, pojedinaca. Tako da postoji onaj, ajmo reći, vidljivi materijalni trag grijeha koji treba zarasti. Tako da ono što je temeljno negdje, čovjek koji želi dobiti porciunkulski oprost, dakle mora se ispovijediti, mora biti ispovjeđen, prisustvovati svetoj misi i izmoliti vjerovanje Oče naš i molitvu na nakanu Svetoga Oca. Ali uvjet je biti ispovjeđen i prisustvovati svetoj misi. A onda takve, te prakse oprosta su dakle ono što treba, crkva vjeruje po pologu crkve da oslobađa čovjeka od vremenitih kazni. Znate, ajmo reći ovako na jedan možda radikalni primjer. Netko je nekog ubio, dakle čovjek je ubojica, on će morati služiti svoju kaznu. Posljedica tog ubojstva ostaje, koja je vidljiva, to je jedan izgubljen život koji očito utječe na mnoge. S druge strane, kazna je tu, čovjek se može iskreno ispovijediti i grijeh mu je stvarno, ono što vjerujemo, svakako duboko pred Bogom oprošten, ali postoje posljedice koje su ostale ili traga i u njegovim i u tuđim životima. E, smisao tih oprosta je upravo da Bog, da zarastu rane i posljedice koje je taj grijeh učinio. Imamo li tu nekih možda iskustava koja možemo podijeliti, možda čak i u pisanom obliku još od prvih vremena, koje nam daju možda zorniji uvid u to kako je to tada funkcioniralo i možda povući neku paralelu sa kasnim vremenima i sa ovime danas? Pa ovako, sad u ranije razdoblja ne bih ulazio, ne poznam toliko tu problematiku što se tiče ranijih razdoblja. Vidim da ono što najranije znam, to je vrijeme, to je, pazite, već 11. stoljeće, to je vezano uz križarske ratove, jel? Imamo tu praksu tog Franjevačkog porciunkulskog oprosta, ali postoji i jedna povijesno problematična stvarnost. Evo vidite koliko se i dobre stvari mogu u krivim okolnostima izopačiti, a to je ona prodaja oprosta Tecelova koja je dovela na posljedku, bila jedna iskra koja je zapala reformaciju. I da je onda i Tridentski koncil na posljedku tu praksu oprosta vratio u njezinu, možemo reći, izvorno stanje, dakle izvornu stvarnost, dakle da oprosti služe da bi se postiglo ovo što smo rekli svrha i zacjeljivanja i vremenitih posljedica grijeha. Tako da je onda Tridentski sabor to doveo u red, ali opet kažem, ljudi ko ljudi, pa možda možemo reći, vrlo često znaju zaći i u prazno vjere, ne poznajući ispravno tumačenje nauka ili im se loše tumači, ili ponekad najčešće se posljedica takvih stvari su loše tumačenje ili čak možemo reći i duhovno nepoznavanje, manipulacije pojedinaca. A neka oholost možda u tome svemu? Apsolutno, apsolutno. Taština i... Sve to vuče svoje. Znači opet grijeh. Pa kako vi gledate, recimo ključna
ključni problem te Tetzelove prodaje oprosta koji je apsolutno bio, na koji je Luther i reagirao, koji je apsolutno bilo teška zloporaba, je bila čisto financijska korist. Znači, u pozadini svega nalazio se, nažalost, novac, koji vidimo da i danas u mnogim stvarima nas blokira. Tako to vidite, to je jednu tipičnu zloporabu. Materijalnu zloporabu. A s druge strane, ti oprosti su dani upravo da čovjeku, da za cijele zlo grijeha, za cijele zlo grijeha i njegovu strukturu koja se može proširiti. Rane nečijeg zla ostaju na drugome, pa čak ponekad možda i na nama samima, ali vjerujemo da ih Bog može zaliječiti. Zato služe i takvi oprosti, koji su u biti polog crkve. Da i naše molitve za grešnike, za duše u čistilištu, za mnoge stvari ne idu nigdje tamo, nego da one imaju jednu svoju snagu koju možda nećemo znati jer se odrazila nekom nama bliskom, ali na nekome je. Nekome je ta naša molitva učinila dobro. Evo, recite mi, kada govorimo sada o Svetom Franji, uh-huh, i o tim prvim vremenima vezanim uz Porciunkulsku crkvu, možemo li to malo kronološki smjestiti, uh-huh, i taj njegov odnos s tom crkvom, koja je tu relacija, naravno i sa Svetom Klarom, malo da ljudima pojasnimo kakve su, aha, tu okolnosti bile. Pa čujte, ta crkva je, dakle, to je bila jedna benediktinska crkvica u polju. Ona je bila u ruševnom stanju, dakle u onom njegovoj početnoj fazi života, kad je ono u onom obračeničkom zanosu, što se mnogima i događa, i što je u redu, ali ljepcimo mnogim ljudima koji dožive to obraćenje, mislim da je on idealan primjer kako se u obraćenju raste. Znači, kad imate onaj obraćenički zanos i stvarno osobni doživljaj živog Boga. Ja. I to je taj njegov poznati san koji se lijepo prikazuje i u Asiškoj bazilici gore Svetog Franje, kako Franju sanja, kako mu Gospodin govori, Franjo, obnovi moju crkvu, i vidi kako drži crkvu u rukama jer se ruši. Bilo je to jako kritično vrijeme, mnogim stvarima možemo jako puno povući paralela s današnjim vremenom. Možemo to možda u malo nekom drugom vremenu ostaviti kao, uh-huh, razmatranje, možemo. U drugom dijelu emisije možda se možemo dotaknuti o tome općenito kako su te osobe, a to je uvijek zanimljivo i kad povlačite tu paralelu, pa onda da za drugi dio emisije ostavimo možda govor o tome, može, kako neka jaka osoba ispliva ono proročki. Jasno. Evo, možemo se sada vratiti na temu. I tu on kreće, doslovce to shvaća i počinje obnavljati crkve po okolici Asiza, ima jedna crkva Svetog Petra i tako te neke crkvice koje je obnovio. Danas im nema lokacija, no međutim posebno mjesto je igrala ta Porciunkula, koji neki način njemu bila i najbliža zbog njegove silne ljubavi prema Blaženoj Djevici. I tu je poslije onda on i živio u blizini, kad se razišao s ocem, on ju je naravno obnovio. Recimo, onda tu, kad Sveta Klara želi slijediti njegov put, tu je simbolika tada posvećenja jedne žene u djevičanstvo, u redovnički život, je bilo rezanje kose. Čak njena obitelj koja se oprotivila dolazi tamo i kad je vidio da je Franjo već odrezao kosu, morali su odustati, jer ona je sada bila osoba crkve. Zatim je tamo donio prvo pravilo, nepisano pravilo, nepotvrđeno pravilo koje nije, mi ga imamo zapisano, ali nije bilo prihvaćeno, ga je trebalo ipak pravilo, morate dati malo i pravne norme, Franjo nije bio pravnik, tako da ovo potvrđeno ipak dobilo jedan malo pravni oblik. Na kraju on je tamo i umro. On je htio da bude prenesen tamo i tamo umre. Dakle, njegov, recimo Sveti Bonaventura o njegovom životopisu, baš s jednim oduševljenjem piše, inače Bonaventura je jedna vrlo, vrlo, možemo reći, racionalna, staložena osoba, a opet duboke duhovnosti. I piše koliko je on bio oduševljen tim prostorom, tim tom crkvicom i sve što se u njegovom životu, dakle od tih njegove godina obraćenja, recimo 1200, tako početkom 1200, tih možemo 205, 6, 7, pa onda prema njegove smrti 1226, svi važni događaji više najvišnjim dijelom su vezani uz tu crkvicu, sve što se u njegovom životu događalo. Zanimljivo, evo, baš ističete i fra Bonaventuru, općenito, dakle, to svjedoči o prvim vremenima. Ja sam govorio o Svetom Bonaventuri. A što sam ja rekao? Fra Bonaventuri, ali on nije bio Franjevac general. Da, Svetom Bonaventuri, da. Vjerojatno naš pater Duda još uvijek povučen. Da, moguće. Da, moguće da je i to razlog. Zanimljivo isto gledati tu šarolikost i u to vrijeme. Uh-huh. Intelektualna dimenzija i prisutna i ta neka, pa ne znam kako bih rekao, ova druga
općenito možda koja ne seže toliko u taj intelektualni svijet, ali sveukupna ta šarolikost tog vremena u kojem kada govorimo imamo dosta predrasuda. Apsolutno. Dakle. Ne predrasuda, nego krivog poimanja čak. Upravo to, da. Znate, ono što je meni zanimljivo, kad vidim prikaze i razmišljanja o pojedinim velikanima tog vremena, pa se to vrijeme iznjedrilo umove crkve. To je vrijeme koje je iznjedrilo, evo, spomenutog svetog Bonaventuru, svetog Tomu Akvinskog, Alberta Velikog. To su ljudi koji su genijalci, divovi. Kršćanske misli, možemo reći te skolastike. I mi se usmjerimo na određene njihove spise, koji su najčešće filozofski, koji su najčešće teološki, a zaboravljamo da iza njih ostaje cijeli niz postoji spisa duhovne naravi, razmatranja o evanđeljima, propovjedi. Svet život. Svet život, pa da pače možemo reći i mistika. I ono što je zanimljivo, što recimo danas je veliki problem, što postoji jedna kompaktnost intelektualne misli povezane s osobnom duhovnošću, zajedničkom duhovnošću, naposljetku ta duhovnost koja se odražava kroz liturgijski život i možemo reći za puk pretočena u pučku pobožnost, i tu postoji jedna kompaktna stvarnost gdje su te stvarnosti povezane. Znači nije odvojeno jedno od drugog, crkva živi, a opet je sve vezano je uz liturgiju koja je, kako kaže i sabor, drugi Vatikanski sabor, fons et culmen. Ali ona je ključ, recimo sveti Franjo on nije sustavan teolog, niti to pretendira biti, ali što vidimo da ispravno razmišlja, vidimo da razmišlja na tragu baš zdrave teologije, ne one klasične, sustavne, akademske, kao recimo što će Bonaventura i tako, ali da najviše crpi iz Svetog pisma i iz liturgije crkve, jer je to jedini prostor gdje se može čuti što crkva moli, kako crkva moli i o tome razmišlja. I to je sve povez. A odakle se sve to pretače? Pretače se iz promišljanja crkve, intelektualnog rada i svetog života pojedinaca i zajednica. I onda pojedinci i zajednice su iznjedrili i teologiju i liturgiju, nose liturgijski život i na posljedku da i ljudima koji ne mogu razumjeti uvijek taj jezik pretoče i u prakse koje su njima bliske kroz pučku pobožnost i koje ostaju, možemo reći, prihvaćene na jedan zdravi način. Dragi slušatelji, predlažem kratki glazbeni predah. Želi dati, brate moj.
Poštovani slušatelji, dobrodošli u nastavak prigodne emisije u kojoj nam gostuje fra Daniel Patafta, a tema je porcijunkulski oprost. O porcijunkulskom oprostu nešto više smo govorili u prvome dijelu, a drugi dio započinjemo sa onime što smo donekle i najavili u prvome dijelu, a to je, evo mogu, ako mogu, fra Daniele, reći nekako velika osoba u neizvjesnom vremenu. Dakle, to je bio Sveti Franjo u svojemu vremenu. Apsolutno. Koliko možemo povlačiti te neke paralele? Možemo li idealizirati neka stara vremena kada gledamo, evo govorili ste i o tome, vlastita odgovornost, duhovna, živi, doslovno ono moli i radi, ali u nekom stvarnom, praktičnom smislu. Mi se stalno zapravo pozivamo na ta vremena kroz nekakve citate, parafraze, pa onda ispadne čovjeku kao da je prije bilo bolje toliko, a recimo da danas nije toliko idealno, ali eto, trudimo se pa nešto živimo. Evo, barem meni tako dok slušam neka iskustva ljudi, čovjek dobije taj dojam, pa kao onda zato i jesmo u problemu i krizi, ali evo, možda možemo to sagledati i kroz vrijeme u kojem je živio Sveti Franjo, koje je također bilo imalo neku svoju krizu i težinu. Slobodno me ispravite ako sam nešto rekao krivo ili dopunite. Dapače, mislim da ste jako dobro poentirali stvar. U biti, kad uzmete povijest crkve, što je moja specijalnost, pa gledate od rano kršćanstva. Inače ste sveučilišni profesor, mi smo vas predstavili. Da. Od rano kršćanstva, znači, mi imamo krize. U drugom stoljeću kršćanstvo više ima problema s unutrašnjim krizama nego sa samim progonima. Progoni rimski se pojavljuju, ali u drugom stoljeću je veći problem unutrašnjih hereza i kriza. I cijela povijest, nažalost, crkve je za povijest kriza, ali te krize iznjedruju upravo ljude koji su obnovitelji crkve. Recimo, to 13. stoljeće koje je meni, recimo, jedno bliži stoljeće, i sam sam napisao tom Franjevačkom 13. stoljeću knjigu i kako se mnoge stvari tu događale. Možete reći samo naslov knjige? Franjevačko 13. stoljeće, povijest, teologija i duhovnost. U redu. I tu sad vidite da povijest crkve uvijek ima tih kriza. Znate, uvijek se, recimo, mi idealiziramo, neki idealiziraju potridentsko vrijeme, a ne znaju koliko je kriza u tom vremenu bilo. Ja mi mogu nabrojati najmanje 4-5 kriza koje su bile vrlo problematične. Dakle, sva razdoblja imaju idealiziranje povijesti, ne možemo vratiti vrijeme. Mi smo ljudi koji živimo sadašnjost i kako ćemo kreirati sadašnjost, tako ćemo i usmjeravati budućnost koja u biti uvijek na kraju pripada Bogu. Jel? Vraćati se u povijest, to je suludo, jer povijest je vrijeme koje samo po sebi je, kaže, prošlo i njemu možemo puno toga naučiti. Ono što prvo možemo naučiti jest vidjeti iz svega da Bog nikad svoju crkvu ne ostavlja. I da uvijek diže u kritičnim vremenima proroke u tom vremenu. Koga, kad će iznjedriti, mi ne znam, evo, iznjedrio je čovjeka koji bi prema nekim našim kriterijima bio, šta ja znam, ništa. Imamo li mi pravo reći, recimo, da je neko vrijeme kritično? Pa gledajte, ili treba pustiti dok se ne pojavi prorok, pa onda reći bilo je. Znate što, bilo vam je uvijek to, ali to je još iz, možemo reći, povijesti i antičkih naroda koji poznaju ta vremena cvjetanja, kao što oni nazivaju zlatnim dobima, okay. A onda postoji vremena kriza. Jel? I kad uzimate sve velike kulture, sve su imale vremena cvjetanja i vremena kriza. A opet iz svih tih kriznih vremena opet izašlo nešto novo. Tako i u crkvi uvijek iz neke kriznog razdoblja izašlo je nešto novo i bolje i kvalitetnije. I onda imate jedno vrijeme života, životnosti, eto, i uvijek se nađe izazov. Od poniznih ljudi kao što je bio Franjo, dobro, ne smijemo tu zanemariti da je isto njegov suvremenik i Sveti Dominik, koji je osobito dao snažan poticaj tom intelektualnom razvoju crkve. Znači, ali iz takvih ljudi koji su bili ponizni, koji su ljudi koji su promatrali svoju stvarnost, oni su dali poticaj i bili su proroci svoga vremena. Dakle, nisu išli silom, nisu vodili križarske vojne, nisu provodili nasilje, nego svjedočanstvom evanđelskog života, i ono što je važno bilo, to su bili ponizni ljudi koji su voljeli crkvu. Je li poniznost nešto što bismo mogli istaknuti kao ključnu točku za početak, ako nas sluša neki prorok, čisto da zna? Pa to je ključno. Franjo, recimo Franjo Asku, kad gledate, kao i negdje Isusa, kad ga žele proglasiti kraljem ili kad ovako se sjeti pred masom koja ga je luziš, on se makne, on pobjegne. Tako i ovaj, kad vidi da ga žele, evo ide svetac, ide, on zaobiđa, pobjegne. Dakle, ti ljudi ne žele, oni žele jednostavno, su ljudi koji žele služiti Bogu, živjeti za Boga i za njegovu crkvu. A crkva u njegovo vrijeme je u velikoj krizi. Bogata, moćna crkva i heretici koji je na sve strane napadaju, čak i fizičke agresije.
Može još malo tih detalja da čujemo? Papa, najmoćniji papa srednjeg vijeka, vrlo inteligentan čovjek, Inocent III. Čak možemo reći ima i jednu različitu veliku duhovnost, ali dolazi u vrijeme kada su Europu, bogatu crkvu Europe, moćnu, sada premrežili heretički pokreti, koji traže vraćanje evanđeoskom siromaštvu, koji traže vraćanje apostolskom životu, a s druge strane imate snažnu, bogatu, moćnu, politički, feudalnu instituciju, čak neovisnu o svjetovnim vladarima. Inocent III. Pod svojom kontrolom drži cijelu Europu. Više manje, osim malo francuskog vladara, nijedan mu ne izmiče ispod kontrole. A opet, heretici po cijeloj Europi. Južna Francuska, dobar jedan dio Njemačke, Italija, sjeverna, južna, to je sve premreženo. Koje su hereze tada prevladavale? Na što su bile usredotočene? Da, dominiraju dvije vrste hereza. Dakle, to su Albigezi ili Valdezi koji se pojavljuju u Južnoj Francuskoj. I oni su nastali kao jedan spontani laički pokret. Dakle, čovjek Franjinog vremena želi sudjelovati u životu crkve. To je čovjek grada. To su ljudi koji već imaju, prosječni ljudi koji nisu iz redova plemstva ili crkve, koji imaju već i neko bogatstvo, koji su stekli trgovinom, koji žive u gradovima, koji su već educirani, koji si mogu i priuštiti mnogo toga i žele biti aktivni dionici crkvenog života. A crkva tada, mnoga mjesta u crkvi su zabranjena. Mnogo to crkva postaje mjesto zabranjenosti. Liturgija, pobožnost, to je za redovnike, ovo je za kanonike, ovo je za ovaj dio klera. Prosječan čovjek nema svoje mjesto osim biti pasivan primatelj. A oni žele više, oni žele biti dio tog crkve. I recimo Albigezi koji nastaju od Valdezi, nastaju od Pjera Valdeza, koji je bio trgovac tkaninama, vrlo bogat čovjek, koji je htio propovijedati evanđelje. Čak i neko vrijeme imao i dostavu biskupa. I počeo je propovijedati o siromaštvu. Počeo je propovijedati, vidio da ta sveto pismo počinje dolaziti u ruke ljudi. I vide da je ta Isus i apostoli žive tako i tako, a naše stvarnosti ovakva i ovakva. E, ovo ljudi nešto ne valja. I onda počinje se ići u jedan ekstrem. S druge strane, križarskim ratovima dolaze neke hereze sa istoka koje su bile prisutne u rano kršćanskom razdoblju i ostale su na istoku, ali sada se otvara put prema istoku koji je stoljećima bio zatvoren. Prodorom islama je negdje razbijena ta povezanost europskog zapada i Mediterana, ovog istočnog Mediterana, i dolazi taj dualizam, heretički dualizam koji je uvijek prisutan, Bog starog zavjeta, Bog zla, Isus Bog novog zavjeta, Bog dobra, sve materijalno je zlo, samo duhovno je dobro i to se ide u takve ekstreme, znači kako se Bog može zatvoriti u nešto što je materijalno, jer je materijalno zlo, znači euharistija, euharistijska žrtva, ništa od toga, automatski time svećenstvo, dakle ide se u jedan spiritualizam koji odbacuje potpuno materijalnu stvarnost kao nešto što je od vraga, džavolsko. I onda se tu još, da ne kažem što sve svašta umiješa i dobijete stvarno pokrete koji su najčešće strogo dualistički, možemo reći anticrkveni potpuno, vrlo agresivni i s druge strane kao takvi i destabiliziraju i državne ustave, sustave, kako je god oni bili, kneževine, kraljevine, što, destabiliziraju. Jer u njima isto vide ne božanske stvarnosti, nego vide džavolske. I to su veliki problem, a sve više ljudi u jednom takvom sustavu želi to slijediti. Oni žele izvorno evanđeosko siromaštvo. I tu se pojavljaju biti prosjački redovi koji stavljaju ali u vjernosti crkvi, u prvi plan, živjeti i nasljedovati, kao što će Franjo Asiški jako često posvješćivati, siromašnog i poniznog Krista, koji je Bog koji je ponizio sam sebe, postao čovjekom, da bi bio blizak čovjeku. Čovjek dobije dojam kao, evo, mislim, danas možemo možda svjedočiti, evo, vi kao profesor, možda mi možete i dati neku potvrdu, zeleno svjetlo, jer slušamo o tome naokolo, i u nekim teološkim člancima i u katoličkim tiskovinama o nekakvoj krizi crkve. E sada, postoji li možda mogućnost da svjesni smo povijest što se više širi, tako i više informacija, a možda opet upitno koliko znanja, ali postoji li možda mogućnost da netko isto tako uzurpira te, ne znam, načine života kako su živjeli Franjevci u toj skromnosti i poniznosti i da ju predstavlja kao nešto dobro, a zapravo u pozadini opet nije dobro. Pa onda možda neki novi prorok bi trebao i to prozrijeti, tako? Pa to je, mislim da je problem našeg vremena. Moraliziranje neko, pa neautentično. Evo to dobro, sada neautentično se moraliziranje, ali mislim da je problem našeg vremena nekritičko promišljanje. Znate, nekritičko promišljanje prvenstveno, nažalost, mi imamo jedan veliki spektar medija
koji ljudima su omogućuju mnoge informacije. Koliko je čovjek današnjeg vremena kritički spreman prihvatiti informaciju i promisliti je li ona ispravna? Ili ona izvučena iz konteksta? Pa onda kad ste bombardirani sa 100 strana istim stvarima, ljudima to postaje stvarnost koju ne promišljaju nego uzimaju zdravo za gotovo. Onda s druge strane ono što primjećujemo to je pad čitanja. Dakle, ako čovjek ne čita, ne može razvijati ni govorne vještine, niti pismene vještine, a onda ne razvija ni kritički misaoni aparat. Dakle, dar Duha Svetog nam je i razum, razbor, da razmišljamo o onome. I onda čovjek u nekakvoj svojoj emuci i možemo reći životno i egzistencijalnim problemima je sklon uletiti u reći, ono što možemo reći, tu bi citirao današnjeg papu, u ralje različitih gurua. A ponekad, ali evo recimo vidite, to je bilo i u to vrijeme, da su neki koji su mislili i imali čak i dobre namjere završili u krivovjerju. Na mnoge stvari koje su eto, ako nisu vođene u istinu Bogom, po Božjem, čak i ponizno, da ponekad moraš otrpiti i ono, možemo reći, institucionalno poniženje i marginalizaciju, ali ako nisi spreman i otrpiti, onda ne možeš potpuno nasljedovati Krista. Ako ćeš gledat kako je Krist neprihvaćen, ljudski gledano njegov život je promašaj. On je završio na križu, ali on pokazuje ne protiv establishmenta, ne protiv struktura, nego pokazuje promjena kreće od čovjeka. Ako se ti mijenjaš, mijenja će se i struktura. Struktura postaje struktura ili institucija je po sebi onoliko sveta koliko su ljudi sveti i grešna koliko su ljudi grešni. I to je to. Ako recimo baš Franjo Asiški pokazuje da vlastitim obraćenjem, iskrenim i istinskim, čovjek može privući i stvoriti ne samo redovničku zajednicu, nego cijeli pokret koji jednom vremenu može doprinijeti obnovi crkve. A mali je korak ako čovjek izgubi taj osjećaj poslušnosti, poniznosti, da se zađe u krivovjerje ili da se jednostavno od istinski, možemo reći, čovjeka koji želi biti nešto, brzo pretvori nekog gurua koji manipulira. A to da ima puno problema. Mislite li onda možda da tu postoji opasnost, evo, ako već govorimo i o oprostima kojih sada ima, pa ne znam baš sad, na sve strane, u neku ruku, ima ih dosta, ali isto tako da evo kada govorimo o laicima i o nekim drugim pobožnostima i njihovoj relaciji, s obzirom na njih, da se tu isto može pronaći nekakvog gurua i onda živjeti samo za to, a onda kao što kažete zaboravi samo stvarnog Isusa ili ne znam. Ono što imamo isto kao previše orijentiranost na nekog sveca, ono zaboravi se Isusa. Pa je dobro što se tiče oprosta, mislim da je danas i kanonski to jako dobro regulirano i tu bar što sam ja vidio zastranjenja nema više nikakvih. Dakle, sve to i crkva po kanonskom pravu jako dobro regulirala, baš izvrsno. Tako da što se tiče onih mjesta gdje se oni mogu dodjeljivati, su najčešće svetišta i slično, tu nema nikakvog odstupanja i vidim da je to vrlo na zdrav, pravovjeran i način kako treba. Ono što može biti problem, nemojte samo ono što je jednu stvar koja mnogim možda promiče, Franjo Asiški nije bio svećenik. Čak je upitno je li bio đakon. Neki mi kažu da jer je ima negdje zapisano da je čitao evanđelje ili tako, ali upitno je to. Ne možemo neki konkretan dokaz, ali činjenica je da je njegov pokret nastao kao laički pokret. I poslije je on prerastao i u redovničku zajednicu, mušku, žensku, pa čak i u treći red. Ali to je vrijeme snažnih laičkih pokreta. E sad, u svemu tome ovisi ono što se moraju i što ja preporučam, dakle ne može, pazite i ti laici njegovog vremena su možda u mnogim stvarima načitani i obrazovani nego mnogi svećenici. Neki od njih žive možda i kreposnije nego mnogi svećenici. Ima čak i iz Franjinog života anegdota koju su zapisali njegovi životopisi. Njegov asiški kraj Srednja Italija je bila puna te dualističkih hereza, tih katara, pročišćenih. I ti ljudi kad vi gledate su živjeli iznimno kreposno. Oni su imali visoke moralne standarde. I da bi ga, ne čak i iskušali, oni su stvarno i njega smatrali svecem. I ti katari. Jer su vidjeli da on autentično živi evanđelje. Ali on je bio potpuno katolički, da se kaže da je katolički muž. I dovode mu svećenika uhvaćenog u preljubu, bacaju ga pred njega i kažu, evo, sveće ovoga čovjeka koji je taj, to je to, mi smo ga uhvatili u tome. On ga podiže, ljubi mu ruke i kaže, što je njegov grijeh, ja ne znam.
to zna dragi Bog, ali ja znam da mi ove ruke mogu donijeti živoga Krista. I tu je bila gotova stvar. Dakle, u svemu tome vratio bi se na jednu stvar, a to je ono što je negdje meni uvijek fascinantno bilo, evo sad nedavno kod kardinala, pokojnog kardinala Kuharića, 95. godine, kada je završio rat i kad je trebalo krenuti u obnovu, odmah su rekli, oče, trebamo sada, nadbiskupe, treba obnavljati crkve, ovo on kaže, našem narodu sad prvo treba moralna obnova i duhovna obnova. Ali to je govorio još i prije, u vremenu komu, kad se počeo raspadati komunizam, našao sam jednu njegovu izjavu u Glasu koncila, kad kaže, našem narodu treba duhovna i moralna obnova. Dakle, jes i pastiri odgovorni, ali i narod odgovoran. Preveliki kriticizam ne vodi ničem dobrom, a s druge strane ni prevelika komocija klera ne vodi ničem dobrom. Dakle, uravnotežena stvarnost onih koji znaju koje su im službe na korist jednih drugima uvijek može biti od velike ploda. Dakle, ako ćemo biti jedni drugima na usluzi, onda mora se shvaćati s jedne strane da su i svećenici ljudi koji i rade i trude se, a da se iscrpe, da oni trebaju ponekad malo i odmoriti sve. Ali s druge strane, i laici će od svoje strane, gdje će se možda u zadnje vrijeme i više od njih inzistirati, morat svjedočiti i svoje pravo vjerje. Kažem opet, Sveti Franjo je bio laik. Dakle, hoćete reći da nas povijest uči da laici nisu bili inertni i mrtvi unutar crkve? Nikako nisu bili inertni. Neki su, kažem, povodili se za različitim, pa možemo reći i s pravom kao reakcija na nepravde koje su vidjeli, za različitim takvim prorocima lažnim svoga vremena, ali opet drugima su uvijek pokazivali ljudi koji su bili Božji, koji su uvijek ostajali vjerni crkvi. Kakva god ona bila, oni su ostajali vjerni toj crkvi. I oni su mijenjali tu crkvu. I ti svećenici, i ti vjernici, i ti laici, i ti redovnici. I uvijek kad se stvorila ta snaga zajedništva, tada se crkva i mijenjala. Dok imamo to sve, hop, i ne znamo gdje je kome mjesto, onda, nažalost, imamo one stvarnosti da se jedni bave onim čim ne trebaju, a drugi se guraju tamo gdje im nije mjesto i vam je to. A onda imate konfuziju. Evo, Franjevci, možda za kraj da to još spomenemo, Franjevci posebno štuju i časte Blaženu Djevicu Mariju. Mislim, kao i svi, naravno, redovi, ali možda tu možemo još za kraj neku stavku dodati. Evo, u mjesecu smo kolovozu, premda ne mora biti nešto vezano konkretno uz kolovoz, nego općenito uz Franjevce i Blaženu Djevicu Mariju. Što biste posebno za naše slušatelje istaknuli? Pa dobro, evo, svakako jedna stvar, a to je više za mjesec, prosinac, 8. prosinac, dakle, svetkovina bezgrešnog začeća je svetkovina koju su i teološki u praksi iznjedrili Franjevci. Dakle, tu je poznata ona izreka Don Škota, dakle, to je bila jedna rasprava, je li Marija bez grijeha začeta, ona, nekle ne Isus, nego ona, i to je bila jedna rasprava dvije škole, Franjevačke i Dominikanske. Ključna je bila riječ koju je rekao blaženi Ivan Don Škota, to je, pokaže u biti Božju svemogućnost, kaže, Bog je to mogao, Bog je to htio i Bog je to učinio. I uistinu je počelo se to i u praksi tako provoditi i prvo za Franjevački red, pasni su to ljudi vrlo lako prihvaćali, tako da je na posljedku i Papa Pio IX to učinio i naukom Katoličke crkve. Onda recimo križni put koji je otajstvo vezano uz Franjin, dakle dva su ključna otajstva kojima se jako prisutna u Franjinu životu, su otajstva Isusova života kasnije u Franjevačkoj teologiji, to je otajstvo utjelovljenja i otajstvo muke smrti i uskrsnuća. Dakle, zato je križni put baštinimo iz te Franjevačke ostavštine, kao i jaslice koje su recimo jedan simbol Božića, isto iz te srednjovjekovne Franjevačke baštine. I ono što je važno, recimo, vi možete vidjeti, recimo, poznata pjesma Stala plaćuš tužna mati stabat materije, napisao jedan Franjevac. Onda, recimo, neke dodatke u anđelsko pozdravljenje, dakle, u Angelus, je već u Franjevački red uveo Sveti Bonaventura kao obavezno da se moli tri puta dnevno, i još neke dodatke u tu molitvu. Znamo da je prvi dio uzeti iz anđelovog navještenja Blaženoj Djevici Mariji u Novom Zavjetu, ali još neke dodatke su dodavali i Franjevci, tako da je ta molitva Zdravo Marije i Angelus
Dobro, nije kompletna molitva Zdravo Marija, ali Angelus je nešto što su počeli vrlo rano prakticirati Franjevci, i to u srednjoj Italiji. I označavao se upravo znakom zvona, kad su braća morala tri puta dnevno izmoliti Anđeo Gospodnji. Opet vezano uz tajstvo Kristovo ozdravljenja, utjelovljenja i blaženu Djevicu Mariju. Pa onda se iz tog, možemo reći, konteksta počeo razmišljati o ulozi Svetog Josipa. Pošto imati Bernardina Sijenskog koji će prvi u modernije vrijeme, uvjetno rečeno modernije, progovoriti i pisati propovjedi o Svetom Josipu. Tako da iz tih tajstava, razmatrajući ta tajstva, razvijala se i mariologija franjevačkog tipa, i gdje su, koje i danas i crkva mnogo toga prihvaća, i razvijale su se mnoge druge, možemo reći, stvari koje su se, teološke stvarnosti, koje su se pretakale i u pučku pobožnost i u liturgiju crkve. Uvijek je to bilo važno, liturgijski život crkve i kako će se te stvari održavati na liturgijski život crkve. Liturgije... Kako to lijepo čuti, da je crkva je zapravo cijelo vrijeme živa. Evo, dok vi govorite Absolutno. Neke stvari koje su nama već praksa, zapravo govorite o nečem što je tad bilo u začetku. Je. A sada se još možda i nadopunjuje. Evo. Apsolutno, i nisu zamrle te prakse. Ono što mi je zanimljivo čuti, čak i u zemljama koje su prihvatile reformaciju, nekim zemljama, posebno u Njemačkoj, nije se više moli Anđeo Gospodnji, Angelus, ali su uvijek tri puta dnevno zvonila zvona, i danas čujem da postoje negdje. Iako se ljudi više ne sjećaju zašto, ali eto, ostala je ta praksa. A bolje da umre selo nego običaj, jel da? Da, obično tako ispada, da. Iako nikom nije jasno zašto. Da, recite mi još samo za kraj, palo mi je na pamet ovako dok slušam lijepe misli o franjevačkom redu, možda nas sluša netko tko promišlja o duhovnom putu, o svetome redu, evo govoriti o svetom Franje kao laiku, danas opet neka drukčija praksa da to ide i putem svetoga reda, to jest zaređivanja, ali što najviše privlači mlade ljude? Koje je ono, recimo, osovina, ako vidite braću, postoji neka stvar, ne znam što, kod ljudi se prepozna kao nešto ono najzajedničkije, da se izrazim, ne hrvatskim baš. Mislite reći što privlači u redovnički poziv, da, ili... Da, kod franjevaca. Pa ono, ima li neka baš ono crta što... Ono što vidim mlađe generacije traže i što je meni jako drago, da ne odbacuju tek tako ono što je bilo. Privlači ih dakle neka starina čak u tome svemu, iskonsko nešto. Prvo ima to je 8 stoljeća druge tradicije. Dobro. Sa svojom povješću, sa svojom teološkim misli, sa bogatom školom, sa svime. Znači, mnogi znaju elemente. Žele i više. S druge strane, žele jedan redovnički disciplinirani život. Dakle, ono što mi je isto drago vidjeti je da ti mladi ljudi žele zajednicu koja moli i zajednicu koja radi. Sveti Benedikt, otac koji je dao rješenje na kojem je nastala zapadna civilizacija, i sve redovničke zajednice poslije njega su je prihvatile. To je molitva i rad. Svako na svoj način. Mi imamo taj aktivni dio, možemo reći pastoralni, ali imamo i jako važno naglašen kontemplativni molitveni, što osobni, što zajednički. I to vidim da mladi ljudi žele. I sad mi moramo kao provincije, kao red, stvoriti prostor samostana, zajednice, u kojem će se i molit, i zajednica, i pojedinac, ali će i te plodove kao zajednica i pojedinac, ta zajednica svjedočiti na dobrobit župe ili područja na kojem samostan djeluje. I to je naše neko pastoralno poslanje, a to nam je ostalo mi nedavno general rekao, general Reda. Da, nedavno je bio u posjetu. Je, na Košljunu dole, i evo to jedno recimo usmjerenje koje je nama dao za ovaj naš prostor. Fra Daniel, ja vam se zahvaljujem na gostovanju, što ste došli na Radio Mariju i što ste s nama podijelili ove lijepe misli, činjenice, sve ostalo o čemu smo razgovarali, bilo duhovno, intelektualno, znanstveno, nam se isto tako nekom budućem gostovanju. Ja vama zahvaljujem i ja se radujem budućem gostovanju. Dragi slušatelji, bila je to prigodna emisija u kojoj smo ponajprije govorili o našoj temi Porciunkulski oprost. Emisiju uredio Ante Pavelić. Ostanite u programu Radio Marije. Hvaljen Isus i Marija. U rukama je tvojim, Bože moj, u rukama je moja sudbina, mučeništvo tvoje žudim ja, neka bude volja tvoja. Svećenik sam katolički tvoj,
za vjeru spreman vodit boj. Ma kolika bila mržnja krvnika, oprost bit će moja posveta. Jer nema veće ljubavi od one kada spreman si za prijatelja svojega život svoj položiti. Nema veće ljubavi od one kada spreman si prijatelju Isusu život svoj pokloniti. Krvavo je krizma svanula, barbarska me ruka sustigla, ali svake kaplje krvi što je zid isprskala, mladica će niknut kršćanska. Pravedan sam za te bio Bog i za vjeru dao život svoj. Jer velika je bila mržnja krvnika, al oprost to je moja osveta. Kada spreman si za prijatelja svojega život svoj položiti. I nema veće ljubavi od one kada spreman si prijatelju Isusu život svoj pokloniti. Od 1. do 15. kolovoza pratite poseban program Radio Marije ususret svetkovini uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Svakodnevno slušamo razmatranja na gori Karmel sestara Karmeličanki. Čitamo priče o najljepšoj među ženama. Predstavljamo Marijanska svetišta sa zanimljivim gostima. Razgovaramo o ulozi naše Gospe u povijesti spasenja.